Pozdrav svima i dobrodošli na kanal Zdrava hrana. Danas vam donosimo recept za fenomenalnu masku za kosu na bazi maslinovog ulja, jaja i meda koja će vašu kosu učiniti sjajnom, glatkom i lijepom kao da ste tek izašli iz frizerskog salona. Ovakva maska hidratizira kosu, smiruje vlasište te pomaže u borbi protiv peruti jer maslinovo ulje veoma dobro djeluje na zdravlje i ljepotu kože i kose te se često koristi za njegu tijela. Potrebni sastojci: ekstra djevičansko maslinovo ulje, sirovo jaje i med. Pomiješajte 5 žličica maslinovog ulja sa 2 jaja i dobro promiješajte da dobijete finu kremastu smjesu. Dobijenom smjesom premažite cijelu kosu od korijena do vrhova, zamotajte u ručnik, foliju ili kapom za tuširanje i pustite da odstoji 15 do 30 minuta. Nakon pola sata isperite kosu toplom vodom. Nakon toga možete izmiješati maslinovo ulje sa žličicom meda i ponoviti postupak, ali bez jaja. Nakon toga isperite kosu sa šamponom, stavite regenerator i isperite. Do sljedećeg slušanja, pozdrav!